Ovo sjedi na loptu, pa se rola je na nju. Tako da gornji dio leđa, glave i ramena su na lopti. Kukovi moraju biti u liniji sa koljenima i ramenima. Skupimo dlanove skupa, tako da su prema nebu. Možete uzeti uteg ako želite da bude izazovnija vježba. Jezik je na nepcu i rotiraj se preko lopte i lijevo po desno. I nemoj dopustiti da ti kukovi padaju dolu. Jako potentna vježba.